Dobro jutro, dragi naši, evo jutarnje hranjenje, pozdrav od Liama i mene i u sobi su Nina i Leona. Sad imamo jutarnje hranjenje, sad je nešto prije 7, znači spavali su od otprilike 8 do sad, što je ogromna stvar. I budili smo ih da stignemo sve, jer danas idemo pedijatru. Danas im je 3 mjeseca točno, tako da slavimo mjesec dan, kako bi to nazvao. Uglavnom, znači danas idemo pedijatru, pa ćemo vas kasnije izvijestiti kako je to prošlo. Započinjemo, odnosno idem u kupovinu sa prijateljem koji će nam raditi neke radove u kući. Kasnije ću vam pokazati o čemu se radi, malo ćemo to prijeći. Radimo inače sobu za Ninu i mene. Jer znači odlučimo, mi imamo sobu u kojoj smo sad djeca i mi. Ali to je malo veća soba, pa smo se odlučili njima prepustiti tu veću sobu, a mi ćemo sebi napraviti kraj kuhinje gdje je sad, ajmo reći, blagovolnica koju mi nikad ne koristimo. Tu ćemo mi sebi napraviti jednu malu sobu, više onako krevet, ormarić i to je to. Tako da ćemo se time baviti. Tu će biti dosta velikih radova, još neki radovi kasnije po kući, ali to ćemo prijeći kasnije. Eto, sad ćemo nahraniti bebače. Još malo pripremiti ovo ono, moram još iz Benom van i onda krećemo. Teti doktorici. Evo, krenuli smo. Ovo jutro ovako već kod nas je hladno, pa se već lede stakla i sve se magli, ja to volim. Jej, zima, jesen, može super. Kapica ti je na ocima, idemo teti doktor. Hoćeš joj reći da te ne hranimo dovoljno, a? Idemo skinuti kapice da se vidi kako ste zgodni. Popraviti frizuru. Šta kažeš? Zašto si ti tako dobre volje? Pa mislim da baš nije vidjela što je slina. Ej! Što ti? A ti mi nisi nešto najbolje volja? I došao na svoje. Rano se probudio. Da. Jesi? Kuku. Si gotovi? Ti se jako derala. Ti si bio okej. Dvije pikice svako. Leona već spava. Ali ja malo razmišlja. Evo, izašli smo od pedijatrice. Evo ti Nina, reci kaj je. Derali su se ko volovi. Sve u redu uglavnom. Da, uglavnom da sve je u redu. Leona je sad na 5,6, ajmo reći, i 59 dugačka, a Liam je 6,6 i 60,5 je dugačak. Tako da dobro, napreduju, stvarno. Dvije injekcije, to je cijepio, nemam pojma. Ne znam, uglavnom cijepili su se. ta klasična cijepina. Da, klasična. I šta je još? Evo, spavaju. Umorili su se koliko su se derali. Nadamo se da ćemo mi sad isto, ne spavat, nego doručkovat u miru. Trebamo još s Benom u šetnju. Itd. Ima danas dosta ovako aktivnosti raznih. Do debljanja. Da slavimo, pa slavimo 3 mjeseca. Tako je, treba se počastiti. Evo. Bok ljubavi. Bok. Gdje si Ben? Gdje si ljubavi? Bok, bok si te. Če mi da bi bio dobar. Stigli smo kući, sve će djeca malo odmarat, nadamo se i mi, možda nešto i pojest, a onda ćemo vidjeti kako će dan dalje teći. Gdje su naše ljubavi? Jeste se naspavali? Ha? Bok. Bok ljubavi. Daj mišiću. Hoćeš nam dati jedan smiješak? Ajde, gdje je smiješak? Gdje je smiješak? Ne daš smiješak? Ne daš? A ti nam daš malo. Ajde, daj smiješak. Daj smiješak. Gdje nam je smiješak? Smiješko. Ajde. Smiješko. Šta se čudiš? To ti je mobitel. Na mobitele ćete stalno biti. Di ti ljubavi? Uf, što opet ljeva. A Ben? Ti uživaš. A Mišu? Jel uživaš? Ovih dana se vrijeme tijekom dana promijeni 10 puta. Nije vani tako dobro ko unutra. A Ben? Evo, dobrodošli na naše smetlište, zanemarite to. Evo, rekao sam vam da ćemo vam objasniti malo o našim novim renovacijama. Pa eto, dok njih malo naslakamo da vam pokažemo. Znači, već vidite ovako tu označeno gdje ide prozor, otprilike. Znači, stavit ćemo krovni prozor, radimo sobu, znači, koja će biti za nas, i prozor nam treba, za svjetlo, za zrak i tako. Uglavnom, znači, prozor, onda dalje pofarbat će se lamperija u bijelo. Znači, ovo je zapravo tu sad nastavak kuhinje, vi ste u kuhinji trenutačno. I za sad će se pofarbati ovo, onda će se ići na kuhinju kasnije. Vrlo vjerojatno. Da, vrlo vjerojatno, a vrlo vjerojatno će se ići kasnije i na dnevni boravak. Veliki plan. Znači, sve će biti pofarbana lamperija u bijelo, osim za sad nije u planu soba gdje su oni, jer to su radovi koji trenutačno baš ne bi išli uz djecu. Moramo imati prostoriju koja je pogodna za djecu, u kojoj se ništa ne događa. Znači, ukratko da ne dužimo, tu ide tanki zid koji će se jedan dio čak moći maknut, ako sve uspijemo napraviti kako treba. Tu su vrata i sve će biti jedna linija onako od drvenih letvica, kao nekakav zid u koji se ulazi ako se savršeno napravi. Da, uglavnom oni su nemirni pa ih nećemo sad gnjaviti, samo eto otprilike da znate šta se radi. Radi se zid da se ova soba napravi, naravno renovacija ovako, prozor i tako. A ovi malci su sad gladni pa idemo ih nahraniti. Ajmo. Sad ja idem zamiješati formulu i idemo nahraniti djecu, a onda idem sa ovim prijateljem Stjepanom, idemo u Bauhaus nabaviti svu građu za naš famozni zid. Vi ste ljubavi, se ljuljate. Curka, ne treba ti duda, ha? Ne treba ti duda. A di nam je braćo? Braćo nam napokon voli dudu. Evo ga, braćo ima dudu. Pronašli smo dudu koju braćo voli. To je bips duda. Ako nekom treba, ako imate malce koji ne vole, evo ga. A ti, curka, ti voliš sve dude, jel? Tebi je bitno da je duda. Nije bitno koja, jel tako? Jel tako, curka? Daj nam jedan smiješak. Daj nam jedan smiješak. Jedan smiješak nam dajmo, da. Spreman za papicu? Ti si tekako spreman za papicu. I spavanje. Da. Čekaj na ruku. Ajde, daj. Sad ću ja tebe uzeti, čekaj malo. Daj. Čekaj. Tako. Glad je velika, velika. Tako. Evo i Benu nešto. Lijepe moje trepavice. Te ljubavi. Ovo je faca, Bine bi plako. Hello! Oj! Šta ima? Ništa, spreman za gradnju velikog zida. Da! Kad si došao s posla? Četak. Dobro? Četak, došao kupu oko auta. Kaj si oko auta? Pa ovo, da vidim što ne... baca vodu. I? Šta se zaključio? To bi moglo biti ok. Da, jedan, dva. I nabijem samo ovo drugo i otvara se, vrata otvara je cijeli zid, znači vrata se otvara je tam zid. Vidiš tamo i vidiš koliko još lufta. Jer tu mogu svako doći tamo. I tamo ti ostaje lufta za ne znam. I tu je ovaj baby gate može ići, da dovoljno je šir. Ovo čekaj pomoći. Pazi glavu. Znači treba nam ovako. Ovo povisim za donji dio, tako? Da. Ovu moram rezati na dimenziju da napravim ovaj tu dio, tako? Dobro. Jer mi ne treba tolika, nek bi toliko zima. Ali da kupim... Znači trebamo ovaj 4 komada. I ovaj kupimo... Za ovo. Ne, ne možemo, kaj zid, na vrata su 2 desi. Ovo je 2. Ovo je ko folo, koliko je? 2,5, da je folo, da. A je okej, da nema. Došao nam je Ninin tata da preveze, jer ima duži auto, ali opet nije sve pravo stalo i sada Stjepan, prijatelj, sjedi u gepeku iza i to drži sa zatvorenim gepekom. To je smiješno i problematično. Tragikomedija. Sada je to stalo. To je od kuhinje, od Nikolinine ove prijateljice. Dobre. Evo sad sam došao i djeca gledaju moj video jer su nemirna. Jer smiješni su. Evo punim djeci kadicu za kupanje, tako da će se okupat, onda hranjenje, spavanje, a onda i mi možemo jesti i odmoriti. Ajmo sad završiti pustoljinu dok imamo 3 sekunde mira. E tako, spremno je. Evo kupa se kako uživa. Daj ljubav. Juj, da je smiješak. Da je smiješak. Da je smiješak. Vidi oči. Bebači su kupani. Spremni su za papicu. Imaju kapice zato što, ne znamo, nismo sigurni da je dovoljno toplo. Sad su okupani. Da im nije, da su dobro zabundani, u vrećama za spavanje su. Sad papanje i pavanje, pavanje. Evo djeca su stavljena na spavanje, mi sad idemo večerat. Mislim da je vlog već dovoljno dug, tako da ću sad završit. Veliki pozdrav svima, hvala što ste gledali i vidimo se u nekom sljedećem videu. Nino, pozdravi ti. Bok. Bok.